Ekipa MUP-a u poslijepodnevnim satima izašla je na uviđaj. Kukasti krstovi, slovo U, NDH, Ustaše Mostar. Slike su koje prolaznici sreću u Mostarskoj ulici Kralja Tvrtka. U MUP-u dostupnih za izjave nije bilo, a Mostarci s obje strane Neretve koje smo uspjeli anketirati jedinstveni su u osudi i nimalo iznenađeni. To nije dobro, loše. Ako se površe možda ima takvi ljudi sa takvim stavom da će možda opet ponovno crtati. Mislim da to stvarno nije u redu, da to niko treba raditi. Mislim da je to nešto bilo na nacionalnoj osnovi, da su htjeli vrijeđati uz šta. A zbog toga i nastaju problemi. Pa nije, ne može biti u redu nikako. Ne znam šta vam rekao više. Za ovakvo ponašanje najvjerovatnije omladine treba kriviti kompletno društvo, jer je upravo društvo u kojem danas živimo takvu omladinu i odgojilo. To je stav književnika i novinara Marka Tomaša. To je problem jednog društva koje nema nikakve osnove, ne zna ni kuda ide, ni na čemu je zasnovano. I takvo društvo vjerojatno stvara omladinu koja je tako bezglavo barata nekakvim simbolima za koje vjerojatno ni sami nisu svjesni što predstavlja. Ispisivanje nacističkih i ustaških simbola, iako se može podvesti pod izazivanje vjerske i rasne mržnje i netrpeljivosti, što je krivično djelo, u Mostaru je postalo gotovo normalno. Ovakvi znakovi primjetni su na velikom broju zgrada. Očigledan je to dokaz da reakcije nadležnih izostaju.